spoznaje da ponosom trebaju reći da dolaze iz obične škole Slavonski Brod. Zašto? Zato što znaju rad, što znaju cijeniti rad, znaju koje su prave, prave društvene ostalih učenika, to naravno stjecanje zrelosti. Svako naravno zanimanje ima svojih prednosti, ali ovdje su oni ti koji trebaju što nas tekli vrlo rado. Prvo će ih na taj način da im kažemo da se ne treba bojati. Ne treba bojati rada i života od rada vlastitih ljudi. Tijekom mjeseca svibnja i travnja smo obilazili osnovne škole i razgovarali sa roditeljima i učenicima 8. razreda. Roditelji kao da su zaboravili da je važno zapravo djetetu dati ruku u ruke, kao da su zaboravili da naš obrazovni sustav nije zatvoren, pa da se njihovo dijete i tijekom vremena može predomisliti i završiti studij, možda nekim drugačijim načinom, bez četverogodišnje strukture škole i početka. Ali moraju biti sigurni da se u završetku bilo kojeg našeg zanimanja djeca će imati posao. Imati posao u gradu Slavonskom Brodu, u Brodsko-posavskoj županiji i u samoj Republici Hrvatskoj. Opet ponavljam, nesrazmjer je između interesa učenika i njihovih roditelja za upisu željena zanimanja i u potrebama tržišta rada. Tu je prednost obrtničke škole Slavonski Brod. Sva naša zanimanja su visoko zaposliva. I opet ponavljam, djeca mogu otići danas sutra kao mladi djelatnici izvan granica Republike Hrvatske kako bi se usavršili, kako bi stekli neke dodatne vještine. Ali to ne smije biti njihov jedini izbor. Znači, mislim da bi svi trebali cijeloj priči i lokalne vlasti, i roditelji, i prosvjetni djelatnici, pa samim time i naši 14-godišnjaci pristupiti ozbiljnije, pogledati koja su to deficitarna zanimanja i što bude. Dobar dio struktura u društva to i prepoznao. Mi smo ove godine proširili krug izvore stipendiranja. Naši učenici do sada su bili stipendirani od strane Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Sada mi se i ostali poslovni subjekti javljaju kao što je Baroner koji stipendira učenike sa 10.000 kuna godišnje. Bebrinka također 10.000 kuna za zanimanje Besije. Tako moram biti ponosna pa reći da i Mundo se jutros javljao s ponudom od 12.000 kuna godišnje za učenike koji će upisati zanimanje Besije. Proksmanus 500 kuna mjesečno. Ministarstvo znanosti i obrazovanja stipendira učenike romskih nacionalne manjine s 500 kuna mjesečno. Znači, u istinu, roditelji koji su svjesni da njihovo dijete nije čvrsti odlikaš, da vjerojatno neće završiti studij, neka se ne boji svom djetetu pružiti priliku da završi jedno od obrtničkih zanimanja i vrlo rano se u životu osamostali. Evo, obrtnička škola Slavonski Brod ima dugu tradiciju i ta tradicija sjeđa sve od 1886. godine. Sve ono što su nekada naši profesori radili, naši profesori, naši nastavnici, učenici radili na neko suvremeniji način. Vidite da je svih 15 zanimanja obrtničke škole uspješno se predstavilo s radovima koji su nastali tijekom cijele školske godine. U izložbenom prostoru vidjeli ste rado šibetara, keramičara, montera, svojih radnji, krojača, tapetara, stolara i ostalih zanimanja. Tijekom priredbe vidjet ćete reviju svečanih frizura i odjevnih predmeta koje su